Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, dragi moji prijatelji, pravašice i pravaši, evo da vas obavijestim da je u četvrtak bilo na Županijskom sudu na koji su morali doći Natko Kovačević i Marko Francisković i da je Županijski sud prihvatio optužnicu koju je pokrenulo Državno odvjetništvo u Zagrebu za terorizam. Znači, do kraja godine započet će sudski politički proces osobama koje su iznosile svoje mišljenje, a u demokraciji svatko ima pravo na svoje mišljenje. Tako ima pravo i Dražen Keleminec, ali tako ima pravo i Marko Francisković i Natko Kovačević. Ali Marka Franciskovića su držali više od godinu dana u Remetincu i oni moraju opravdati to što su ga držali više od godinu dana samo zato što je iznosio svoje mišljenje o Vladi Republike Hrvatske i o HDZ-u i o Plenkoviću. I to je čisti verbalni delikt. Mi više nismo u Jugoslaviji, ne živimo u Velikoj Srbiji. Također znam da Natko Kovačević se mora javljati svaki tjedan u policiju, svaki prvi ponedjeljak, Marko Francisković jedanput u mjesecu, da nemaju pravo pristupa internetu, ni odlaziti na javne skupove, niti se družiti u većim skupinama. To je kršenje Ustava i zakona Republike Hrvatske. I ova optužnica može proći u Hrvatskoj, a ne može van Hrvatske. Jer mi ne živimo u totalitarnom sistemu. Dalje, to je način na koji način vas stavljaju u poziciju da ne smijete politički biti aktivni. Tako danas oni rade. Žele prikazati, znači, iskazivanje mišljenja kao terorizam. Ni Marko, ni Natko nisu napravili nikakvi čin terorizma, nisu nikoga ubili, nisu nikoga poticali na terorizam, nisu prijetili, znači, ubistvom, znači, terorizma nema. Ali vidite, Državno odvjetništvo mora se obraniti i braniti sebe zašto su čovjeka držali više od godinu dana. Znači, Hrvatice i Hrvati, uvedena je diktatura kao što je to 6. siječnja uveo diktaturu kralj Aleksandar. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, gdje mi živimo? Ko nas vodi? Hrvatska nije slobodno, slobodimo Hrvatsku. Bez borbe nema slobode. Na izborima ih moramo rušiti. Pobjedit ćemo ih zajedno s Isusom Kristom. Nikad nam neće zabraniti naš pozdrav za dom spremni. Niti Bog i Hrvati, niti Hrvatska Hrvatom. A ja mogu se odjaviti i sa pozdravom koji oni također ne vole, a to je kad kažem za domovinu spremni.